U ovom tutorialu naučit ćemo vas koje sve funkcije postoje u dijelu za mijenjanje svojstava kota i kako se one koriste. Pa započnemo sa dodavanjem kota. Alplan nas pritom pita koju kotu želimo proširiti. Kliknemo na kotu i onda s mišem odabiremo još jednu referentnu točku do koje želimo nešto iskotirati. U ovom slučaju to su ova dva otvora koja smo zaboravili iskotirati. Klikom po rubovima otvora, Alplan dodaje te točke na kotnu liniju i na jedan vrlo jednostavan način smo iskotirali sve što smo zaboravili. Također, na ovoj kotnoj liniji iskotirao sam samo otvore, stoga nam ova ovdje kota nije potrebna, pa se možemo koristiti ovom ikonicom da bismo je uklonili. Nakon odabira ikone, jedino što je potrebno je poklikati nepotrebne kote i one će se izbrisati. U slučaju da želimo premjestiti kotni tekst, koristimo se ovom opcijom, te zatim odabiremo tekst koji želimo premjestiti. Otvaraju se mogućnosti unosa, te biramo između paralelnog ili okomitog pomicanja teksta. Ovaj tekst prvo želimo pomaknuti paralelno, s obzirom na kotnu liniju, pa zatim ga okomito spustiti do kotne linije. Ovo je korisna funkcija kojom se isključuje vidljivost kotnog teksta. Nakon odabira, samo je potrebno poklikati kote koje želimo isključiti. Klikom na kotnu liniju ih ponovo možemo uključiti. Kotne linije možemo premještati pomoću ove ikone, možemo ih premjestiti, promijeniti međusobni razmak ili poravnati. Jedino je potrebno označiti kotne linije koje treba premjestiti, zatim odabrati referentnu točku od koje ćemo ih premještati i zatim unijeti razmak. Ova ikona pod nazivom podjela kotne linije funkcionira na sljedeći način. Prvo je potrebno odabrati kotnu liniju koju želimo podijeliti. Zatim je potrebno odabrati razdjelnu točku i na kraju smjer podjele. Možemo promijeniti svojstva kotne linije koristeći se ovom ikonicom. Klikom na svojstva podešavamo svojstva željene kotne linije, kažemo u redu i odaberemo kotnu liniju koju želimo promijeniti. Još postoje opcije za provjeravanje kota, prilagođavanje mjerila kota, promjene pomoćnih kota, te dvije opcije kojima se mijenja visina elementa te referentna vrijednost.